I stoga zaduženi bili jedni, drugi i treći da slijede poslanika i da mu se pokore. I stoga danas ono što se želi napraviti od Tevhidul Edijan, zbližavanje vjera. U kom smislu zbližavanje vjera? Recimo. Šta misliš pod riječu zbližavanje vjera? Ako misliš pod tim da mi jedni druge poštujemo i da jedni druge uvažavamo i da jedni drugima budemo dobročinitelji, to nije sporno, to uvijek u islamu ima. Da se lijepo obhodiš prema svome komši, da, da mu budeš na usluzi ako možeš pomoći, ako bio ne musliman, nikakve, to kod nas muslimana nije sporno nikad bilo. Ali ako misliš po time, hajte malo vi popustite, a i mi ćemo malo popustiti, pa ćemo se naći negdje na srednjem putu, od toga nema ništa. Osim ako misliš pod tim srednjim putem koga je uzvišen Allah spomenuo u Kur'anu, oke zalike dželnakum ummeten vasata. Tako smo vas učinili srednjim ummetom. Ako misliš tim putem, taj put nije problematičan nikako. Sastaćemo se na kur'anskim postavkama i sunetu poslanika, sa osaname. Međutim, zbližavanje u smislu popusti ti malo pa ću i ja malo. Ha? Tako. Ti izbaci nešto kod sebe, ja ću skinuti ženi mahramu. O tako, muslimanka ne mora nositi mahramu, jer ćemo napraviti nekakav kompromis. To je batil. I to neće prihvatiti, znači, niko ko je spoznao, znači, osnove svoje vjere. I ne mora značiti da ljudi moraju zbližavati svoje vjere i mijenjati svoju vjeru da bi s nekim bili u lijepim i dobrim odnosima.